ragazzi, i metri a cui udiali e te ne capricano i roditelli, ma i rogersimo, il siro ciali, il siro massimo, i putti, il timo nami, il timo, a za dobro koji učinite, Allah sigurno zna. Pitaju te kome će udjeljivati, reci, i meta koju udjeljujete neka pripadne roditeljima i rođacima, siročadu i siromasima, i putnicima, namjernicima, a za dobro koje učinite, Allah sigurno zna. Ako pitaš šta je islam, evo šta, čisto srce, dobra duša koja zna da je život zdrav i radim krepostan, ko molitva Bogu dragom ugodan. Bit na korist okolini, rodu svom, volit ljude kao braću dušom svom, vjerovati da se zloća vraća zli, a dobro da nagrađuje. Sada, kako ste vi? Ajde pričajte. Ja samo prvi sam razred, prvi jedan, idem u osnovu školu. Imam 10 godina, učim se u 5.20. Odlično sam u tamo, ako bi biti to. Teško se živi, ovako od njega radim po kućama. Ja ne više od njega imam pomoć ovako. Mislim, zajednice, i to od vas samo što prima. Znači, samo što sam se obranila, nikakvo primanje. Hvala ljudima što je sve vlasne djece. Hvala što nam daje pomoći. Inšallah. Hvala Hmare. A gdje žalost, hajde za nas. Ko se po to za života svog vlada, može reći da islam pripada, a Bog znade ko je kakav samo on, nek udijeli milost vječnu robu svom, a Bog znade ko je kakav samo on, nek udijeli milost vječnu robu svom.